Prošla su 2 mjeseca i život kod kuće se smirio. Janet i ja smo sjedili u kuhinji i čavrljali jedan s drugim. Često smo to radili navečer. Ovaj put je Janet imala jake porođajne grčevi. Grčevi su se javljali sve više i više i nastavili češće u kratkim intervalima. Shvatili smo da je došlo vrijeme da idemo na porod. Skupili smo sve što je bilo potrebno za Janet. Samo nekoliko minuta kasnije krenuli smo. Čim smo ušli na odjel, susreli smo ljubazno bolničko osoblje. Nakon nekoliko mučnih sati u rađaonici sve je bilo gotovo. Sin se rodio, njegovan i Janet je zaspala. Nervozno sam stajao i tapkao u susjednoj sobi, ali nedugo nakon toga odlučio sam otići. Osjećao sam da sada želim sve proslaviti uz čašicu alkohola. Auto je bio na parkiralištu vani. Na odlasku sam malo razmišljao. Razmišljao sam o praktičnim stvarima koje smo bili prisiljeni organizirati. Gospodarstvo kod kuće nije se popravilo i život je bio kao prije. U bolnici smo sreli jednu dansku liječnicu. Već kad je Janet stigla, potpuno se posvetila brinut za nju. Oboje smo osjećali da smo upoznali jedno ljudsko biće kojem je stalo do drugih. Činilo mi se da su i druge hospitalizirane majke na istom odjelu osjećale isto. Pri prvom susretu s liječnikom Isa stekao sam dojam da smo upoznali nekoga s kim možemo razgovarati o bilo čemu. Ubrzo sam shvatio da je Isa već bila upoznata s mnogim našim problemima. Dok je Janet bila u bolnici, Isa je započela jedan socijalni proces. Smatrala je da bismo trebali dobiti neku financijsku pomoć za stvari koje su nam bile potrebne u početku za brigu o našem novorođenom djetetu. Samo 3 dana nakon što se sin rodio, Janet i sin došli su kući. Život kod kuće nastavio je kao i prije. Dali smo našem sinu 3 različita imena, a jedno od njih je bilo iz zemlje u kojoj je moj život započeo. Jedno od ta druga 2 imena koja je Janet odabrala bilo je ime Anders, koje će koristiti kroz život. Na taj način smo prenijeli oba naša korijena. Bilo mi je prelijepo vidjeti kako se pred menom objašnjava lice obodvoje nas. Anders je imao osobine i od Janet i od mene. Nije bilo sumnje da je to naš mališan. Moja velika radost bilo je druženje s njim tijekom dana. Život kod kuće i dalje je bio napet. Svakodnevno i ravnopravno dijelili smo poslove. Svatko od nas preuzeo je odgovornost za stvari koje su nas čekale i koje je trebalo učiniti. Kad je Anders malo porastao i napunio 1 godinu, dopušteno mu je da bude u privatnom vrtiću nedaleko od naše kuće. Jednom se dogodilo nešto čudno. Anders je pao i udario se. Kad sam došao po njega, vidio sam njegovu malu donju usnicu kako krvari. Zadobio je i neke druge lakše ozljede. Ono što sam vidio bio je šok, tako da smo i Janet i ja bili tužni. Ovaj put sam se toliko uzrujao da sam izgrdio ženu koja ga je čuvala. Unatoč incidentu i nesreći koja se dogodila, ipak smo pustili da ostane s njom. Uglavnom smo se izminjivali i netko od nas je išao po njega. Janetin slabo plaćeni posao u restoranu na kraju je prestao pa se odlučila školovati. Ekonomija kod kuće bila je jednako loša i ništa se nije moglo preokrenuti. S obrazovanjem se nadala da će moći dobiti bolje plaćeni posao i izbjeći robovanje u restoranu kao prije. Ubrzo nakon što je dobro razmislila o svemu, odlučila je dobiti legitimaciju medicinske sestre. Također sam se i ja slagao sa tim da je napravila pravi izbor. Smatrao sam da bi se trebala školovati kako se ne bi iscrpljivala u restoranu. Ja sam bio bez posla. Moje šanse da nađem posao bez obrazovanja bile su ravne nuli. Odustao sam od studija koji sam ranije započeo. Tek sada sam shvatio koliko je obrazovanje važno da bi netko dobio posao. Iz dana u dan išao sam naokolo tražeći posao i smanjio sam trening. Janet je počela učiti za medicinsku sestru. Anders je nastavio tijekom dana biti u istom vrtiću. Ubrzo se pokazalo da joj je bilo lako učiti. Samo nekoliko godina kasnije završila je školu i stekla diplomu medicinske sestre. Nije prošlo dugo i dobila je posao. Danju je radila u centralnoj bolnici, a ja sam nastavio tražiti nešto s čim bih se mogao baviti. Osjećao sam i da nisam mogao dati financijski doprinos kod kuće. Iako je Janet dobivala veću plaću, ništa se od naših financija nije poboljšalo. Novac koji je zaradila nikad nije bio dovoljan. O čemu god sam razmišljao, ništa nije bilo dovoljno. Na kraju sam bio potpuno iscijeđen od svih svojih ideja. Janet je promijenila smjenu pa je radila noću. Neke noći smo pustili Andersa da ostane u vrtiću. Ponekad smo privatno angažirali noćnu dadilju da dođe, a ja sam otišao tražiti posao. Moja samoća je postala sve veća, a noći duge. Ujutro kad bi se Janet vratila sa posla, obično je bi bila umorna,
jer je posao u bolnici jako iscrpljivan. Čim je došla, legla je spavati. Onda sam ja otišao po Andersa, ali navečer, kad smo unajmili noćnu dadilju, pustio sam je da se sama o njemu brine. Janet je obično dolazila od kući u 7 navečer, a ja sam krenuo tražiti posao. Moja potraga nikad nije bila uspješna. Posjećivao sam neke noćne barove i ljude koje sam poznavao koji su držali razne restorane. Jednu večer posjetio sam jedan od tih restorana. Za jednim od stolova sreo sam jednog starijeg, krupnog čovjeka, niskog rasta. Pričao mi je o svom poslu u bolnici, a ja sam ga omatrao. Kad je pričao o sebi i neke stvari, spomenuo je Isu. A onda sam i ja ispričao moju priču i doživljaj sa njom. U svoj toj priči spomenuo sam neke ljude koji su mi pomogli kroz život. Nakon što sam spomenuo Isu, oboje smo shvatili da smo govorili o istoj Ajesaj. Kejel, kojega sam slučajno upoznao i s kim sam bio u društvu, bio je Isin dobar prijatelj. Radili su kao doktori zajedno na istom odjelu. Kad smo se bolje upoznali, nastavili smo pričati o životu, a on mi je ispričao nešto što me duboko dirnulo. Isa je sad patila od zadobljenog neizlječivog raka. Bila je prisiljena proći kroz teško razdoblje. Od svega što mi je Kejel ispričao, brzo sam shvatio da Isa neće biti zdrava. Tuga me oborila kada sam čuo da se Isa tako razbolila. A onda sam pomislio, ona koja je doktor i brinula se o drugima. Taj dan smo se rastali i ponovno odlučili se sresti. Bilo mu je teško planirati jer ga je posao u bolnici tjerao uskočit radit večeri i noći. Dešavalo se da sam ga sreo samo na kratko. Uzeo je pivo i nakon što ga je brzo popio je nestao. Neki se danas sigurno pitaju kako liječnik ide na posao odmah poslije posjete u birtiji, ali takav je život za neke u našem stresnom društvu koji su po tim uvjetima prisiljeni raditi. Sve češće sam sreo tog simpatičnog i dobrog čovjeka i razgovarao sa njim. Kad sam jednom isti restoran posjetio, vidio sam Kala kako je stajao vani. Stajao je i razgovarao sa nekim. Žena sa kojom je bio u društvu sjedila je u invalidskim kolicima. Odmah sam se zapitao, je li to Isa? Napustio sam brzo restoran i izašao mu u susret. Isa je vani sjedila u kolicima, a Karl je i gurao. Pažljivo sam prišao i pozdravio. Bilo mi je tragično vidjeti mladu Isu kako je sjedila u invalidskim kolicima. Gledao sam u nju i pomislio na njen bivši sretan osmijeh kojega je uvijek imala u bolnici. Sjedila je tiho, a ja sam pokušavao skupiti hrabrost. U svemu što sam vidio, došla mi je misao, kakav je to život, da Bog dobre ljude iznevjeri. Karl je stajao i gledao sa pogledom u mene. Otkrio je da sam bio dirnut. Oboje su bili slatki, pa sam poželio da sam više takvih ljudi upoznao kroz život. Kada sam vidio Kala kako se brinu o njoj, pomislio sam, takvi muškarci svi trebaju biti, da žene osjete toplinu sa kime se druže. Neko vrijeme sam stajao i pokušavao govoriti sa Isam. Pričao sam o nekim trivijalnim stvarima, sa namjerom da je usrećim, ali ona nije primijetila što sam rekao. Trenutak kasnije izgovorio sam još par riječi da je ohrabrim i rekao, Isa, ne odustaj. Pa sam pomislio, neću joj ništa govoriti, ona zna svoj posao. Prije što sam ih ostavio same, rekao sam, Isa, sve će biti u redu, bit ćeš opet dobro. A onda sam vidio da me gledalo, sa istim pogledom kojega sam sreo na porodištu. Karlija smo se sve više upoznali i kad sam ga kasnije sreo, rekao je da se Isa toliko razboljela da nije mogla doći do grada. Zamolio sam da pita Isu da mi dopusti da je posjeti. Uz ono malo podrške koju sam joj mogao pružiti, htio sam pokazati svoju zahvalnost za sve što je učinila za Janet i mene. Sljedeći dan, kad smo se Karl i ja sreli, već su razgovarali. Isa mi je dala da je posjetim. Istog dana sam otišao u bolnicu i kad sam stajao pokraj njenog kreveta, bilo mi je teško sakriti emocije. Nisam je htio uznemiriti previše. Iako je Isa imala sina bez neke druge rodbine, sin ju nikad nije došao posjetiti. Vjerujem da je bio dirnut njezinom nevoljom i da nije htio vidjeti kako je propadala. Sljedeći dan nastavio sam obilaziti još restorana. Jedne kasne noći, kad je Janet otišla na posao, ja sam napustio naš dom. Noćna pomoć je već stigla. Uzeo sam auto i otišao u grad. Posjetio sam jedan restoran starog poznanika. Bio je to našeg grada poznati ugostitelj koji se doselio iz Sirije već 60. vijeka. Restoran je bio jedan od nekoliko restorana u vlasništvu Mohameda i bio je otvoren svaki dan u tjednu do duboko u noć.
Tu večer nije bilo gosti. Za jednim od stolova sjedile su dvije usamljene djevojke. Da bih došao do bara, morao sam proći pored mjesta gdje su sjedile. Dok sam prolazio pored njihovog stola, oboje su se smješkale. Jedna od djevojaka je bacila neki komentar, ali nisam čuo što je rečeno. Poslije sam čuo isti glas kako me dozivao. Dođi i sjedni ovdje. Sola mi je dala znak sa rukom da priđem i pokazala mjesto gdje da sjedim. Iznenađen i šuteći stajao sam kod bara sa pogledom u njih, ali sam nakon još njihovih poziva krenuo do stola. Kad sam sjeo, obodvoje su se smješkale. Smješkale su se jer su me uspjele uhvatiti u svoje društvo. Na stolu ispred njih imale su lijepa pića i sve izgledalo kao da su bile na nekoj turneji. Bio je običan radni dan, pa sam se pitao što su te djevojke radile vani takvu večer. Kad smo se malo upoznali, Sola mi je rekla da su radile zajedno u trgovini odjeće. Vrijeme u njihovom društvu bilo je zabavno. Pokušavale su me impresionirati i što sam duže sjedio, zaboravljao sam na vrijeme i restoran je zatvaran. Ništa posebno nisam imao u planu tu kasnu večer. Noć je pala i restoran se zatvarao. A onda je Solina prijateljica došla sa prijedlogom i pitala da li ih želim oboje odvesti kući. Prihvatio sam ponudu i brzo smo izašli. Moj Opel crvene boje bio je parkiran nedaleko od restorana. Otključao sam vrata, a Sola je sjela naprijed. Laila je sjela straga i ubrzo sam krenuo. Sklopio sam dojam da se Sola, pored mene, za mene interesirala. Kad smo krenuli, pitao sam, gdje želite ići? Vozi gdje god želiš, rekla je Sola i obodvoje su se smijale. Laila je potpuno išla mi u susret i pokušala mi pokazati put. Krenuo sam prema Alvesti, gradu samo 20 km udaljenog van moga grada. Išle su na isto mjesto, pa sam pomislio da su obodvoje živjele na istoj adresi. Nakon dio vožnje auto je stao i djevojke su izašle. Pozvale su me na šalicu kave. Ubrzo smo svi bili u malom domu. Stan je bio dobro uređen i čim smo ušli, Leila je sjela u fotelju, a Sola je već sjedila na kauču jer je htjela sjediti pored mene. Sve više sam se pitao što su želile. Sola blizu mene. Bila je prelijepa i cijela je blistala svojom prisutnošću. Što dulje sam sjedio kraj nje, pretvarao sam se prisiljeno da me njeno ponašanje nije i impresiralo. Sjedili smo malo, a Sola je htjela da je vozim kući. Tek sam tada shvatio da su obodvoje živile na različitim mjestima. Sola je živila u mom gradu. Brzo smo se obukli i napustili mjesto. Sada je i Laila pošla sa nama. Nedugo poslije svi smo opet bili okupljeni i na putu prema Viju. Laila se sa svojim domom u Alvesti iznenada predomislila sa namjerom da provede noć kod Sole. Dok je auto odlazio iz grada, njen stav se promijenio i postala je znatno življa. Nisam se obraćao na nju, pa je shvatila da nisam bio zainteresiran. Tijekom vožnje obodvoje su bile vesele. Kad sam vozio autocestom, Sola sa prednjeg sjedišta me zagrlila, a nebo se razvedravalo. Odjednom sam se našao pred mojom kućom. Bio sam umoran i samo želio spavati. Dugo smo sjedili u autu, a niko od djevojaka nije htio izaći. Sola me tjerala da je otpratim u njezinu kuću, pa sam popustio i ušao 2 sprata na gore. Kad sam u jutarnjim satima izašao, pogledao sam oko sebe i vidio moj dom. Bio sam zabrinut da na drugoj strani ceste je Janet već bila kući. Sad kad pišem o svemu, prisiljen sam stati. Osjećam kao da se nešto čudno kreće u mom domu. Televizor je upaljen i tiho bruji, a ja gledam naokolo. Sjetio sam se na pivo u hladnjaku i krenuo ga uzeti u nadi da će me alkohol smiriti. To je sve što imam, da sam par butljaja gorkog piva odbacim neke misli. Nakon par butljaja mi se tijelo smirilo, ali me je alkohol još više vratio u prošlost. Posjetio me na život i sada osjećam da je u mojoj sobi još netko, a ne samo ja. Život kojega sam ranije živio i kroz sve što sam prošao ostavio je mnogo različitih ožiljaka, ali mi je dao priliku pisati ovu priču. Tijekom svih 65 godina nakupio sam mnogo čudnih raznih događaja. Hrpa se nikad nije smanjivala i nastavila je rasti visoko i previsoko. Ponekad se taj vrh gubio. 50 godina u tuđini stvorilo je od male hrpe jednu veću, koju se nisam nadao da će rasti. Tako sam stvorio gomilu bogatog iskustva i da danas mogu podijeliti sve to sa vama koji čitate ovu knjigu. Ponekad sam sumnjao da sam nešto postigao, ali sam shvatio da to što imam samo je 2 izlizane ruke i prošlost tužnog života. Često su me te moje misli ubijale, pa sam se nastavio tješiti. Imam djecu, dobro im je. Za nas sviju su godine samo prolaz kroz sve.
možda u neko drugo vrijeme. Sada kada su mi se misli ponovo probudile i ne daju mi mira, možda je bilo bolje da me Janet otkrila to jutro. Bilo mi je zabavno te noći, ali tajno čuvati stvari stvorilo je u meni bol. Tu večer sam imao ispred mene jedan lijepi kolačić i komad po komad gutao, on je zauvijek nestao. Danas znam da sam bio jedan od tih koji je lijepo i slatko privlači i da ima njih koji se ne brinu ništa nego to što je iznimno. Kad sam pun straha i bez razmišljanja uzeo tu ponudu, zavrtilo mi se u glavu. Tek kad sam se zadovoljio i otreznio, shvatio sam da sam se otrovao. Nastavio sam se družiti sa Salom i produžio živjeti čudnim životom. Te proklete noći započeo sam nešto bez da sam znao što. Brzo sam se sav promijenio, a dani u meni stvorili su mrave noseći sa sobom ljubav. Vrijeme je prolazilo, a ja sam sve više bio odvojben. Da dvostruka ljubav je postajala u tom mome životu. Sa druge strane ceste imao sam obitelj, koju sam volio. Kad mi je sve bilo preteško, misli su me pokušavale i vukle vratiti se Andersu. Sola je radila preko dana i kad je doma došla donosila je lijepu robu koju je kupovala na svojemu poslu. Kupila je jeftino dio stvari, pa sam brzo imao još jedan ormar nasuprot toga kojeg sam već imao. Kad je Janet otišla na posao, Sola je već bila kod kuće. Onda sam otišao kod nje i ostao. U meni se stvaralo sve više sva moguća osjećanja prema njoj. I tjeskoba se pojavljala kad sam pomislio na svoju obitelj. Približavalo se ljeto pa sam planirao raditi dio stvari zajedno sa dvije žene. Na kraju sam sve pomiješao i zaboravio na Janetin godišnji odmor. Onda sam je zamolio da ga odgodi kako bi obje strane zadovoljio. Soli sam unaprijed obećao da ćemo ja i ona otići negdje. Htio sam posjetiti tatu jer se on i ja nismo čuli, a ni vidjeli otkako sam otišao iz Zagreba. Jednog jutra došao sam sa autom i stao pokraj kapije ispred Soline kuće. Prvo sam pogledao okolo, ali ništa nisam vidio što bi me zabrinulo. Pomislio sam, Janet je već došla i spava. Došlo je vrijeme da Sola i ja krenemo. Utovarili smo sve što ćemo ponijeti sa nama. Nedugo nakon toga smo se odvezli. Razmišljao sam o domu kojega sam napustio. U prometu mi je bilo teško upravljati volanom jer sam mislio o sinu Andersu. Misli su mi se vrtjele oko svega što sam radio, a i na Janet. Auto se malo udaljio. Osjećaj krivnje ohladio, a mnoge od mojih misli su se smirile. Putovanje sam sve više vidio kao uzbudljivo. Radost mi je došla vidjeti tatu, jer se on i ja nismo čuli, a ni bili u kontaktu 20 godina. Došla mi je i želja vidjeti Zagreb, grad iz kojeg sam otišao kao dijete. U svemu što mi je nedostajalo bili su i prijatelji iz djetinjstva. I njih sam bio prisiljen napustiti. Zanimala me i bakina stara kuća, što se dogodilo oko kuće i života kojim je živjela prije nego što je umrla. Ljeto je bilo vruće i auto je prošao kroz mnoge lijepe zemlje. Ponekad smo stali, odmorit se i jeli. Što duže sam vozio, sve sam više bio umoran voziti dug put. Nakon dan vožnje u ljetnoj vrućini, auto se odjednom našao na jugoslavenskoj granici. Prošlo je još par sati vožnje, a nebo se razvedrilo. Kad sam ušao u Zagreb, otkrio sam stari most i auto je prelazio preko njega. Most mi je vratio dio sjećanja iz djetinjstva. Kad je auto bio na sredini mosta, vidio sam rijeku Savu kako se polako kretala ispod. Pažljivo sam pogledao na dolje u mutnu vodu i pomislio na tatu. Odjednom sam se sjetio jednog prekrasnog ljetnog dana, kada smo ja i on zajedno pecali. Malo dalje ispred mene prepoznao sam zgrade i shvatio da smo bili blizu. Sve me počelo zanimati, a ja sam polako vozio gledajući naokolo. Skupljao sam hrpu slika grada, kojeg sam jednom razočaran i prisiljen bio napustiti. Nedugo zatim toga ugledao sam ulicu i bakinu kuću, pa sam pomislio, sve je isto, kao prije, tu sam se jednom igrao kao dijete. Ubrzo je auto stao. Otkrio sam Elu, jednu od bakinih susjeda koja je šetala kroz vrt. Vrisnuo sam i pitao ima li još neko živ od naših susjeda. Većina su već bili stari kad sam emigrirao. Neki su bili bolesni, ali nastavili živjeti u svojim kućama. Elu sam htio pozdraviti, a i pitati o nekim stvarima koje su me zanimale. Prije što sam došao do njenih vrata, glasno sam je pozvao. Ela, Kejo živi u toj kući. Pokazao sam sa rukom na koju kuću sam mislio. Ela me nije prepoznala. Čim me ugledala, prišla je razgovarati. Imala je puno toga za ispričati. Ljudi koji su živjeli u bakinoj kući brinuli su se o njoj prije nego što je umrla. Baka je ispisala na njih kuću kao zahvala za pomoć. Dok sam stajao van bakine kuće, osjećao sam gedući unutra.
Sramio sam se da se nitko od nas nije pobrinuo o baki i da smo je ostavili i prepustili samu boriti se sa svojom sudbinom. Bio sam i nespreman, pun sramote pokazat Soli u kojem siromaštvu smo ja i moja obitelj živjeli. Taj dan sam planirao posjetiti tatu. Ništa nisam znao o njemu, osim da je još uvijek bio u Vrapču. Vrućina je vladala, pa sam od Džedži htio nešto popiti. Nedaleko od bakine kuće bio je jedan mali kafić u kojemu sam ja i dio prijatelja iz djetinjstva ponekad sjedili. Kupovali smo pivo, a kafić je bio mjesto okupljanja naših susjeda. Nekoliko izlizanih stolova i jednostavnih stolica spunilo je sobu. Već kad smo Sola i ja ušli, sa vrata sam vidio jednog čovjeka koji je sjedio za jednim od stolova. Sjedio je u društvu dvojice nepoznatih muškaraca. Nedostajao mu je dio prednjih zuba, a ono malo što je imao bili su prekriveni naslagama nikotina. Iako je bio promijenjen i izmučen, ipak sam ga prepoznao. U kafiću su znatiželjne oči buljile u nas. Trojica starih muškaraca bili su iznenađeni vidjeti dvoje stranca, ali najviše ženu koju sam imao uza se. Ubrzo smo kupili piće i prisilno morali sjesti za stol do svih njih. Ponekad su gledali u nas, kao da su se pitali što smo radili u njihovom kafiću. BRC kojega sam prvo otkrio je ustao i došao do našeg stola. Onda sam pomislio, traži vjerojatno nekog tko bi ga mogao ponuditi pićem. Stao je pored našeg stola i upitao: "Oprostite, vi niste iz našeg susjedstva, odakle ste?" Ponudio sam mu sjesti. Ishaurno je prihvatio ponudu i znatiželjno pogledao, prvo u djevojku, a zatim u mene. Kratko nakon toga sam ga upitao: "Zar me ne poznaš?" "Ne." "Rek," odgovorio sam. BRC me nije prepoznao. Rek je bila skraćenica mog pravog imena Renka. Dok sam živio sa bakom, neko od prijatelja mi je izmislio i dodijelio to ime. BRC nije mogao shvatiti da sam ja to bio, pa sam ga strpljivo čekao da se sjeti. Poslije sam ponovio: "Rek," a on je odgovorio: "Ne." Nije mi se sjetio, a mi smo nastavili sjediti. A onda mi je rekao: "Rek, on je u Švedskoj." "Da, to sam ja, Rek," rekao sam. Nastavio sam mirno sjediti i gledao u njega. Na kraju me prepoznao, bacio se na mene i zagrlio me čvrsto. Ruke nije ispuštao oko mene. Ponudio sam mu ostati i da nastavi razgovarati sa menom. BRC je bio jedan od mojih prijatelja iz djetinjstva. Kad smo bili mali, dolazio je kod bake i zajedno smo smišljali što ćemo raditi. Nakon što me majka ostavila, dolazio je i tješio me. I on je bio jedinac i živio sa majkom iz razorene obitelji. Obodvoje smo bili prisiljeni proći kroz iste sudbine. Mama mu je rano umrla, a nije znao gdje je otac. Kad sam ga vidio kako je sjedio blizu, istrošen, zapušten i sav oronul, brzo sam shvatio da je bio beskućnik. Malo smo razgovarali pa sam mu otišao kupiti pivo, a on se razveselio. Kad sam se očankao krenuo prema stolu, vidio sam kako je gledao djevojku i nedugo zatim mi vikao: "Lijepu djevojku imaš." Okrenuo sam se i gledao prema Soli i vidjeti je shvatila što je moj prijatelj rekao o njoj. Danas se ne sjećam da li sam u tom trenutku protumačio jednu od njegovih riječi. Nastavio sam pričati sa Salam, a moj novi jezik me potpuno spasio, jer sam krio kakav sam život živio. Prvi moj dan u Zagrebu i susret sa prijateljem kao da nije imao kraja. Obodvoje smo htjeli reći jedan drugom dio stvari. Veliki dio o čemu smo razgovarali bila su sjećanja iz djetinjstva. BRC se prisjetio stvari koje smo obodvoje prošli. Iz svega što mi je rekao shvatio sam da se mnogo toga dogodilo nakon što sam otišao iz Zagreba. Bilo mi je neobično susreti prijatelja iz djetinjstva, nakon što smo obodvoje postali odrasli. Najteže mi je bilo rastati se od prijatelja kojega nisam vidio godinama. Na kraju smo se razišli, a meni je preostalo vidjeti što se još dogodilo oko kuće koju je moj otac posjedovao. Bio sam znatiželjan da li je kuća propala ili se netko pobrinuo za nju. Prije što smo izašli, obećao sam Brcu da ću ga opet posjetiti. Nakon te kratke pauze i neobičnog susreta, došlo je vrijeme za ponovni polazak. Kuća u tatinom vlasništvu bila je samo nekoliko ulica dalje, da nisam morao voziti daleko. Kad sam vozio kroz veliki grad, pun prometa iza auti i pored tramvaja, cijelo tijelo mi se treslo. Iznova sam zavolio sve u svom gradu iz djetinjstva. I tramvaji su nosili dio mojih uspomena.
Ubrzo je auto stao van očeve kuće. Kuća je bila, gdje uvijek, jednako izlizana i na istom strmom brežuliku. Fasada se skidala i boja ljuštila. Nitko se dugo nije obvezao ponovno obojiti kuću. Ograda je bila malo podignuta i nagnuta prema cesti. I ona je bila u propadanju. Kad smo sa upaljenim motorom auta stajali ispred očeve kuće, vidio sam ženu kako je izlazila. Približavala se ogradi vidit kakav je auto stajao vani. A onda sam otvorio bočni prozor sa pokušajem razgovarat sa njom. Nisam htio ništa otkriti o nama, samo sam je pitao: znate li tko je vlasnik ove kuće? Počela je pričati kako je pobjegla od turobne egzistencije i teškog života u Bosni sa svojom obitelji. A onda je rekla: socijalna služba nam je sredila ovaj smještaj. Žena koju sam upoznao bila je draga i nastavila pričati. Na kraju je rekla da je vlasnik kuće u psihijatriji. Ponudila je da uđemo na šalicu kave. Opet mi se gadilo ući, a i nisam bio spreman pokazati Soli svu bijedu u kojoj sam ja i moja obitelj živjeli. Na kraju sam rekao: Sola, čekaj me, idem unutra, vraćam se za par minuta. Već sa ulaza vidio sam da je sve bilo drugačije bez tragova od svega što smo posjedovali. Sav naš namještaj je nestao i bakine proste stvari koje je skupljala. Izgledalo je sve kao da je netko namjerno raščistio kuću od toga što smo posjedovali. A onda sam sav zaronio pun tuge, tješeći se da sam donio pravu odluku. Kent nisam dopustio da Janet pobjegne sa menom u Zagreb. Unatoč činjenici da je otac još uvijek posjedovao kuću i prekrasan vrt, ipak smo bili prisiljeni rezervirati hotel. Nedaleko od mjesta našli smo jedan jeftin i odlučno otišli tamo. Prijavili smo se na recepciji i dobili ključeve sobe. Sola se uljepšavala za večer. Pustio sam je biti samu i otišao van. Šetao sam ulicama Zagreba i gledao sve što mi je tijekom godina nedostajalo. Kad sam se prekasno vratio, vidio sam uzrujanu Solu jer nije očekivala da ću biti van hotela toliko dugo. Tu večer ostali smo u hotelu i sljedeće jutro smo otišli posjetiti tatu. Opis kojega nam je dala žena u našoj kući nije bio točan. Nakon dužeg lutanja po selima uspjeli smo ga pronaći. U godinama koje su prošle, preseljavali su oca u razne psihijatrijske domove, pa je ponekad morao boraviti u okolici grada u nekim manjim mjestima. Sad je bio u Zagorju, a kuća je izgledala kao starački dom. Auto je stao izvan ceste, a pacijenti su se šetali u parku. Šetali su u društvu bolničkog osoblja, a otac je taj dan hodao pod ruku sa jednom ženom. Nije se promijenio i odmah sam ga prepoznao. Auto je stajao blizu kapije, ubrzo smo bili primjećeni. Žena i tata prišli su autu, a ja sam se pitao da li je on te noći prije mog dolaska imao čudne snove. Kad smo stajali parkirani kraj ograde, sve je ličilo na neku bajku i susret jednog djeteta sa svojim opakim ocem. Iako je tata bio od auta samo nekoliko metara, ipak me nije prepoznao. Na kraju sam odlučio viknuti glasno kroz moj spušten bočni prozor: molim vas, recite Rengelu da mu je sin stigao. Žena se okrenula prema tati i nešto rekla, a onda sam čuo tatin glas: nemojte me zajebavati. Gledao je nagnuto u auto uvjeriti se kakvi su ljudi sjedili u njemu. Onda sam izašao razgovarat sa obodvoje. Čim sam progovorio, oštro me gledao. Po glasu me prepoznao. Obuzela me tuga vidjet tatine suze, kako su tekle niz njegova oba lica. Unatoč svim lijekovima koje je godinama koristio, ništa nije od toga bilo dovoljno da obuzda svoje emocije. Susret sa tatom bio je poput sna, jer je već izgubio nadu da ćemo se ikad sresti. Kad sam ispred njega stajao, a on me gledao, bio sam odrasao, lijepo obučen i sa lijepom formom tijela. Pozvani smo unutra, auto je ostao vani. Prvo smo posjetili jedan mali bolnički kafić u susjednoj kući, jer smo svi bili žedni. Tata me iznenadio kad je odabrao pivo, jer sam znao da je prestao piti alkohol dan kad se razbolio. Svi smo sjeli za jedan stol i konobarica je prišla. Nasmiješila se prema tati iznenađena jer ga dugo nije vidjela. Stajala je pored stola i rekla da tata često dolazi, ali da ga nije dugo bilo jer ponekad nije imao novca. Pitao sam da li je bio dužan nešto i ponudio platiti sve. Kad sam platio tatin dug, rekao sam: i dalje mu dajte još, sve što želi, ja ću platiti sve kad dođem drugi put. Dugo nismo sjedili jer sam obećao tati provoziti se sa mnom. Osoblje nam je dopustilo vožnju, ali oko same zgrade. Toga se tata dana vozio sinom i bio van bolnice. Poslije smo ušli, obišli zgradu pa sam mu rekao da žurim posjetiti groblje vidjeti da li neko održava mamin grob. Prije što smo se rastali, obećao sam opet doći i da ćemo se već sljedeći dan vidjeti. Svi smo se razišli, auto je krenuo prema Zagrebu.
znatiželjno sam gledao okolo jer se mnogo toga promijenilo. Vrijeme je proletjelo i večer se približavala. Iako sam bio iscrpljen, ipak sam otišao posjetiti groblje. Auto je stigao na Mirogoj, naše staro groblje, i sve je bilo osvetljeno. Ljudi su stajali van groblja i prodavali cvijeće. Kupio sam bijele karanfile i jedan lijepi lempijan sa svijećom u njemu. Po grobovima su svjetlile svijeće i sve me podsjetilo na pogreb majke. Tražio sam naokolo i pronašao majku. Otkrio sam mjesto gdje je majka vjerno ležala. Sad je sve bilo naokolo veće, a majka je ležala na istom mjestu pored jedan dio ljudi koje sam znao iz djetinjstva. Stajeći kraj groba, držao sam vjerno cvijeće u mom naručju. Zatim sam raširio cvijeće po grobu, a ono što je ostalo stavio sam na vrh lijepo uz užarene svijeće. Nadao sam se da će moje svijeće goriti barem sat vremena nakon što je ostavim. Bio sam pun misli i života i teško mi je bilo otići od mjesta. Nešto čudno je zračilo iz mene pa sam si rekao: mama, jesi budna? Vidiš me, stojim ispred tebe. Poslije sam čuo Solin glas kako me zvala pa sam napustio mjesto. Prema izlazu vidio sam malu kancelariju i otišao vidjeti jer je grobna naknada bila plaćena. Nakon susreta sa majkom, osjećao sam veliku nelagodu ostati u Zagrebu. Dok sam pun misli vozio autocestom, nisam primijetio da sam bio blizu mjesta gdje smo rezervirali sobu. Primijetio sam i da novac kojega smo ponijeli je bio pri kraju, pa sam odlučio napustiti Hrvatsku. Novac kojeg smo imali i ponijeli bilo je samo dovoljan vratiti se u Švedsku. Posjeta koju sam obećao tati nije bila. Iako mi je tata kao djetetu nanio duboke rane, ipak sam bio dirnut ga vidjet samog cijeloga života u psihijatrijskoj bolnici. Sad sam osjećao da sam kao odrastao izvršio svoju dužnost. Sa mojom posjetom htio sam mu pokazati da sam odrastao i kakvog sina je imao. Majka mi je bila najbliža srcu i kontakt koji je nestao sa njom bio je moj veliki gubitak. Moja posjet njenom grobu izazvala je neopisive emocije i čuđenje o ljudskoj egzistenciji. Stajući pored groba, duša mi je proklinjala nepravdu kako neka djeca moraju živjeti život bez roditelja. Tatu nisam htio uznemiravati jer je već bio dirnut kad me ponovno vidio. Bio je već dovoljno srušen pri mome dolasku. Tekom naše vožnje oko bolnice počeo je pričati o životu i ozljedama koje svima nama nanio. Sad kad smo se ponovno sreli, dio misli sam čuvao za sebe, a vrijeme je došlo da on i ja prekinemo zajednički život. Sa mojom jednostavnom posjetom htio sam mu pokazati da sam, unatoč svojoj usamljenosti, ipak uspio se izvući iz zla. Ponekad sam razmišljao o njemu, ali život kojega sam proživljavao tjerao me misliti o sebi. Mnogi od vas koji danas čitate o životu kojega sam živio, lako ga možete nazvati ljudskom tragedijom. Danas kao odrastao, lakše mi je shvatiti da majka je bila bez krivnje. Tata je imao priliku vidjeti mene, a ja nisam imao nikoga da me posjeti u svom tom mome teškom životu kroz kojega sam prolazio. Kad sam ga sreo, palo mi je na misao dio groznih stvari koje nam je učinio. Unatoč njegovoj tajanstvenoj bijedi i bolesti koja ga je snašla, činilo mi se da je shvatio da nitko ne može izbjeći svoju sudbinu. Nakon toga se otac i ja nismo nikad više sreli. Put kući je prošao po planu. Auto je bio pretrpan stvarima, a moje srce puno boli. Ono što sam htio, učinio sam. Stvari koje sam htio reći tati, rekao sam. Uspio sam sresti jednog od prijatelja iz djetinjstva sa kojime sam se igrao. Učinio sam moje najvažnije obaveze prema obodva roditelja, to što ljudi rade kao odrasli. Moje putovanje prošlo je po planu, ispunio sam sva svoja očekivanja. Posjetio sam majčin grob i položio cvijeće na njega. Sada me život prisilio vratiti se u moju novu zemlju, koju sam već po dolasku bio spreman napustiti. Nisam predviđao što me još čekalo u Švedskoj. Na povratku sam razmišljao o svemu. Sa sobom sam donio novu bol, koju sam bio prisiljen potisnuti. U Viju me čekao isti život kojega sam i prije živio. Par dana nakon što smo otišli iz Zagreba, auto je stajao parkiran ispred Soline kuće. Dane nakon putovanja nastavio sam nemirno hodati uokolo i čekao da Sola prestane raditi. Kad je došla, otišao sam je posjetiti i ostao preko noći. Rizik da me žena otkrije bio je minimalan. Većinu vremena proveli smo sjedeći kasno u večer. Razgovarali smo o životu, a ja sam se žalio da nemam posao. Jedan dan otišao sam u grad posjetiti jednog od starih prijatelja. Posjetio sam sina vlasnika Balkan restorana. Kad sam kao mlad posjećivao mjesto, Mirko je bio tineđer. Sa vremenom je odrastao i preuzeo očevu poslovnu ideju. Popili smo kavu i malo popričali. Ja sam rekao da sam oduvijek imao čežnju posjedovat nešto.
Mirko je pričao o jednom praznom lokalu, kojeg je posjedovao nekoliko katova na gore. Na kraju smo otišli ga pogledati. Šetali smo naokolo kroz veliku sobu, a ja sam zamišljao da sam sve ja to već posjedovao. Kad sam Mirku ispričao kakav plan i snove sam imao, sjedio je i samo slušao. Prije što smo se rastali, obećao mi je nešto naći i rekao: javit ću se čim nešto saznam. Uvijek sam želio imati jedan mali lokal. Vuklo me posjedovat jedan mali kafić. Najviše sam želio imati jedan noćni kafić sa jednostavnom hranom gdje posjetitelji bi mogli nešto pokristi, a i plesati ako žele. To bi mi omogućilo imat mjesto gdje da idem i malo društva preko dana. Samo nekoliko dana nakon moje posjete, nazvao me Mirko i pitao da li se držim plana kojega sam imao. Otišao sam do njega, a on je sjedio sa papirima ispred sebe. Ubrzo mi ponudio ugovor sa nisku najamninu za prostoriju, koju smo samo nekoliko dana prije gledali. Na kraju smo obodvoje potpisali ugovor, a ja sam obećao da ću se pobrinut za sve. Ideju da posjedujem takav kafić dobio sam jer je Veksije već imao nešto slično. Razlika je bila da je taj drugi kafić zatvarao ranije navečer. Neki put sam prošao pored i vidio ljude kako su čekali u redu vani. To je bila jedna od tih večeri kad sam došao na vlastitu ideju da sam posjedujem nešto slično. Pomislio sam da ljudi koji su čekali vani možda bi bilo dobro da su imali drugo mjesto za otići. Isti dan preuzeo sam Mirkov lokal, ali se dio problema pojavio. Bio sam prisiljen srediti neke papire kao jedna standardna procedura koju su svi vlasnici restorana morali proći. Moja jedina šansa da posjedujem nešto bila je da Sola, sa svojim urednim životom i bez dugova bude vlasnik. Razgovarali smo malo, pa je pristala. Nije prošlo dugo, a još problema se pojavilo. Nedostajalo je novca da uredimo prostor, a i da kupimo robu kako bi sve krenulo. Kad je tu večer Sola došla kući, obodvoje smo prošli kroz sve financije. Ponudila mi je da u svojoj banci podnese zahtjev za kredit. Sutradan je sve bilo gotovo i bankovni kredit je bio odobren. Sola je od svoje banke posudila 10.000 kruna, novac koji je bio neophodan da bi se mjesto pokrenulo. Dobili smo i dozvolu građevinarstva. Kratko nakon toga je došla predstavnica zdravstvene vlasti, obišla i pregledavala sve prostorije. Primijetila je nešto i rekla da zmazano posuđe ne smije biti u blizini hrane koju ćemo kuhati. Tada sam joj obećao da ću sve popraviti ako mi dopusti da počnem. Samo nekoliko dana poslije dobio sam privremenu suglasnost, obećavši joj da ću sve popraviti brzo. Za nas je to bila važna dozvola da započnemo, a i da novac brzo ulazi. Nekoliko dana prije otvaranja u posjet su mi došli neki moji prijatelji. Svi su bili spremni i željeli mi pomoći pokrenut moje mjesto. Iznenađujuće je došao i Kito. Odmah sam mu dao zadatak, a i drugim od prijatelja da rade dio stvari. Netko je dobio zadatak da prefarba zidove u sobi. Jedan prijatelj hodao je i četkao stupove postavljene u središtu velike prostorije. Jedan stariji muškarac puzao je po podu i sa ručnom mašinom brusio pločice parketa. Pod je dotrajao te je i on zahtijevao obnovu. Mnogi su dolazili rano i ostajali do kasno u noć. Samo nekoliko dana kasnije sve je bilo gotovo i lokal je izgledao prekrasno. Mohamed je čuo da ću otvoriti pa mi je ponudio pomoć. Dao mi je stvari koje nije koristio. Jedan vlasnik jedne radio trgovine dao mi je priliku kupiti televizore i dopustio da platim na rate. Taj dan sam otišao i uzeo 4 televizora i postavio u različite kutove sobe. Gosti će imati pristup tome ako neometano žele sjediti i gledati televiziju, pomislio sam. U istoj prostoriji bio je i stari zaostali koncertni klavir, pomalo neusklađen. A onda sam pomislio, tu ću sjediti i svirati mojim gostima. Kad sam došao kući, uzeo sam neke slike sa sobom koje sam naslikao. Ponio sam i gitaru koju sam ponekad svirao i pomislio, gitaru ću svirati mojim gostima. Ubrzo je sve krenulo i dan je došao za otvaranje.